Poštovani kolege, dramatični događaji potvrdili su ono što sam ovdje rekao u svibnju. Srbija je glavni uzrok nestabilnosti na Kosovu. Napad srpskih militanata na kosovsku policiju je klasičan teroristički čin i gospodin Borel učinio je veliku grešku što to nije jasno rekao. Na isti način prije 30 godina napadom srpskih militanata na hrvatsku policiju započela je srpska agresija na Hrvatsku i zato nipošto ne smijemo omalovažiti ove događaje na Kosovu. Zajednica srpskih općina i Srpska lista su očito na daljinskom upravljaču Vučiću i on svaku srpsku autonomiju koristi kako bi unosio nestabilnost. Zato sada nikakva srpska politička autonomija nije moguća. Vučića nije briga za dobre odnose albanskog i srpskog naroda na Kosovu. On samo želi Kosovo držati slabim i nestabilnim i tako održati nadu da će ga jednog dana vojno vratiti Srbiji. Nažalost, u tome mu pomaže i Srpska pravoslavna crkva koja dopušta da se u njezinim sakralnim objektima skladišti oružje. Zato Europska unija treba jasno i čvrsto reći ne takvoj srpskoj politici.